da budućnosti svi još jednom mir Boži svima nama, koliko nas ima, kao i eto, ako nam se još drugi priključe, da budućnosti su. Evo vidite na ekranima, imat ćemo jednu pjesmu na početku, Isus je umro, to je baš odgovarajuće našoj temi koju ćemo dalje nastaviti obrađivati na ovom našem seminaru, jel? Isus je umro je naslov pjesme i zamolit ćemo nakon toga brata Jadranka da uputi uvodnu molitvu, a na kraju ću se sestra Eva evo, da zahvaliti. Jel? Znači, pjesma 181. Isus je umro iz ljubavi, da za sve griješne dug isplati. Njegova krv kad grijeh opere, nitko osudit te ne može. Kada Bog vidi krv, kada Bog vidi krv, kada Bog vidi krv, proći će kraj tebe. Krist može griješne sve spasiti, sve što obeća on ispuni. Njegova krv kad očistite, nitko osudit te ne može. Kada Bog vidi krv, kada Bog vidi krv, kada Bog vidi krv, proći će kraj tebe. Sudnji dan bliži se svakome, pravedna plaća čeka na sve. Samo krv Krista zaštita je, nitko osudit te ne može. Kada Bog vidi krv, kada Bog vidi krv, kada Bog vidi krv, proći će kraj tebe. Milost i ljubav bezgranična, blagost i vjernost istinita, tvoj mir i zaklon u krvi je, nitko osudit te ne može. Kada Bog vidi krv, kada Bog vidi krv, kada Bog vidi krv, proći će kraj tebe. Dobro. Evo onda ćemo zamoliti brata Jadranka da nam uputi uvodnu molitvu. Jehova, jedini Bože, stvoritelju svega, mi ti se zahvaljujemo na tvojoj ljubavi prema nama i mi ti se molimo da dođe tvoje kraljestvo, da bude tvoja volja i da se sveti tvoje ime. Učeći o tebi, uvidjeli smo da si ti izabrao Isusa jer ima tvoj karakter i mi smo se ujedinili s njim. Spoznaje koje dobivamo proučavajući tvoje riječi su dokaz našeg napretka i očigledna Božja naklonost koja nas vodi.
To nas obavezuje da i mi našim bližnjima pomognemo u spoznaji. U sve većoj želji za rastom i da budemo povezani s Božijim planom, mi ti se s ovom zahvalom i molitvom obraćamo preko Tvoga Sina, Isusa Krista. Amen. Amen. Hvala, Jadranko, na tvoje molitvi. Onda jasnijemo dalje. Rekli smo da ova u biti u dva dijela ima tema tajna križa, znači lekcija 2 i lekcija 3. Ova je lekcija 3, ali zapravo drugi dio te teme tajna križa, to si možete evo onda zabilježiti. Ja. Onda u našoj zadnjoj lekciji smo vidjeli da Isusove riječi iz Ivana 12, možemo te riječi otvoriti još jednom, Ivan 12:32, jako su važne u ovoj našoj temi. Jel? Znači, Ivan 12:32. Ivan 12. poglavlje, 32. redak. Evo, Jadranko. Kada ja budem uzdignut sa zemlje, privući ću sve ljude k sebi. Tako je, točno. Dakle, to smo učili, sigurno se sjećate, znači riječ je o otkupnini ili jednakoj odgovarajućoj cijeni, jel, koji je on došao da ponudi, jel, da on svoj život da za to, jel, da bi onda jednog dana, to će biti u budućnosti, jel, stvarno svi ljudi bili onda, da on će privući sve ljude k sebi, odnosno svi će ljudi imati priliku da se okoriste sa tom otkupnom žrtvom. Jel. A on je sam rekao da je zato došao, evo ako otvorite Marko 10 dalje, Marko 10:45, Marko 10:45 redak. Može biti Adanko. Jer ni sin čovječi nije došao da mu služe, nego da on služi i da svoj život kao otkupninu i da da svoj život kao otkupninu za mnoge. Mm-hmm, točno. Onda ti mnogi, to se sigurno sjećate, u stvari jasno se tu misli na cijeli svijet čovečanstva, jer to smo vidjeli u prvoj Timoteju, ako otvorimo prvu Timoteju, znači prva Timoteju, drugo poglavlje, 5. i 6. redak. Znači ti mnogi su u stvari svi. Znači prva Timoteju, drugo poglavlje, 5. i 6. redak. Može, Jadranko? Samo je jedan Bog, jedan posrednik između Boga i čovjeka, Isus Krist, koji je kao čovjek predao samog sebe da plati otkup za sve ljude. To je dokaz koji je Bog pružio u pravo vrijeme. E vidite, otkupnina za sve. Znači, za sve ljude je otkupnina data. Znači, ta otkupnina, ili, znači, to smo isto učili, to znači točno odgovarajuća cijena, je bila za jednog čovjeka Adama, kroz kojega onda, jer to smo učili, jel, cijeli svijet je kroz tog jednog čovjeka naslijedio smrtnu presudu. Jel? I svi smo se rodili pod tom smrtnom presudom, jel? Kroz tog jednog čovjeka, jel? Kroz Adama. I dakle, Isus je u stvari zauzeo Adamovo mjesto u smrti. Sigurno ste vidjeli puno puta tu sliku, vidjeli ste tu sliku puno puta. Jel? Znači, Isus i Adam na vagi pravde. Isus je, znači, zauzeo Adamovo mjesto u smrti. Platio kaznu za Adamov grijeh. Da. Platio kaznu za Adamov grijeh. Ja? Tako da s te strane onda vaga pravda, vidite, uravnotežena. Znači, je to točno odgovarajuća cijena. To je Božja pravda zahtijevala. To smo učili. Život za život. Ja?
A dakle, kroz Adama su svi naslijedili znači, tu smrtnu osudu, tako da onda sigurno rekli smo da u biti tko god je od adamske vrste, taj će imati priliku okoristiti se otkupnom žrtvom. Tko nije od adamske vrste, neće. Jer znate ko na zemlji jedini nije bio od adamske vrste i neće imati koristi od otkupnine? Sestra Eva? Pa ja mislim Sotona. Pa dobro, on neće svakako. On neće svakako, ali ima neko ko je bio na zemlji. Ko je bio na zemlji. A neće imati korist od otkupne žrtve. Jer ne pripada adamskoj vrsti. To je jedno kriz pitanje. Je li imate bonus za ovi? Ja mislim da ti koji biste zvali, vjerojatno ni oni ne bi znali. Jel? Ne znam, može bi. A možda petjerujem. Jadranko? U Noino vrijeme kad su bili, je li tu negdje? Jest. Kad su bili ovi pali anđeli i onda su se miješali sa Adamovom vrstom, znači sa ženama. Tako je, i one su rađale djecu, ali oni su bili izvor života, jel tako da onda ta njihova djeca, ti divovi, oni neće imati korist, jer oni nisu od adamske vrste, jel? Znači, oni jedini neće imati, nefili, tako je, da. Znači, oni neće imati ovoga udjela u toj pripremi, jel? Znači, se moći okoristiti sa time, jel? I to vidite, vidimo to jasno u prvoj Korinčanima, ako otvrte prvu Korinčanima, 15. poglavlje. Znači, prva Korinčanima, 15. poglavlje, 21. i 22. redak. Evo, tu jasno vam to piše kao dan. 1. Korinčanima 15, 21, 22. Sestra Eva? Je budući da je po čovjeku došla sma, po čovjeku je došla i uskrsnuće sma mrtvih, je kao što u Adamu svi umjeru, tako će u Kristu svi biti oživljeni. Tako je, vidite. Ali koji? Svi koji u Adamu. Svi koji u Adamu umjeru. Oni će imati prilike se okoristiti. Sa otkupnom žrtvom. Ja. To je zanimljivo. Ja. Jer on je otkupio Adama. A preko Adama su svi postali grešni. Logična stvar. Da onda svi oni koji u Adamu umiru zapravo će imati priliku da će okoristiti se sa Kristovom žrtvom. Da. Inače smo u isto zadnjih tih par tjedana proučavali malo dublje, detaljnije tu otkupnu cijenu koju Isus dao. Ali rekli smo da ćemo u ovoj trećoj lekciji, trećoj zapravo studiji, ćemo diskutirati u stvari njene rezultate. Znači, kako će to funkcionirati? Kako će ta otkupnina funkcionirati? Jel? Dakle, sad smo isto čitali, kroz jednog čovjeka Adama, cijela rasa je dospjela pod osudu na smrt, ali kroz žrtvu drugoga Adama, drugog savršenog čovjeka, cijela rasa je sada izbavljena iz smrti i ima pravo, vidite, da opet žive. Jer što smo tu čitali u ovom retku 22. Jel? Da će svi biti u Kristu oživljeni, vidite, svi piše. Jel piše tako? Ili piše samo neki će biti oživljeni? Ne, piše svi će biti oživljeni. Svi. Svi će biti oživljeni, da? Svi će biti oživljeni, jel? To mi vidite, to je to načelo jedan za jedan, jel?
jedan za jedan. E sad, kako to u biti, ovoga, to načelo jedan za jedan, to je mnogima teško može razumjeti, jel? Iako princip je stvarno jednostavan. Ali evo, sad ćemo to prikazati sa jednim primjerom iz Biblije, kako to načelo ili taj princip u stvari djeluje. Ajde, otvorite Hebrejima poslanicu, 7. poglavlje, ovoga, znači Hebrejima 7. poglavlje, čitat ćemo 9. i 10. redak. Pažljivo pročitajmo taj redak, tu ćemo vidjeti onda neke dublje stvari, ali koje će nam pomoći da to bolje razumijemo. Evo, može nam Jadranko čitati, znači Hebrejima 7, 9 i 10. Moglo bi se čak reći da je Levi, koji ubire desetinu, zapravo po Abrahamu dao desetinu Melkisedeku. Levi tada još nije bio rođen, ali je postojao u tijelu svoga pretka Abrahama kada ga je susreo Melkisedek. Mm-hmm. E sad, što to znači? Levi je bio jedan od 12 sinova Jakova. Jakov je bio Izakov sin. Izak je bio Abrahamov sin. Tako da onda Levi je bio praunuk Abrahamov. Ima nešto posebno u vezi toga Levija. On je bio ocem plemena Levijevog. Evo, sigurno se sjećate predavanja brata Davida Steina, brat je to baš lijepo istaknuo o tom Levijevom plemenu. Jel? Znači, oni su bili izabrani da služe Bogu u tabernakulu. I, dakle, nisu imali nasljedstva u zemlji i onda zbog toga što nisu imali nasljedstva u zemlji je bilo određeno da se njima daje desetina tim levitima. Jel? Znači da im se daje desetina ili znači desetak, jel? Od preostalih 11 plemena da oni njima daju, znači ovoga... Znači, on nikada nije, vidite, on nikada nije plaćao desetak, nego je samo primao desetak, Levi, jel? Ali vidimo ovdje, apostol Pavao govori da kada je Abraham platio desetak kralju Melkizedeku, da se može reći da je Levi, koji je još bio nerođen, koji je bio u Abrahamovim bokovima, kako ovdje piše, u bokovima svoga oca, da je i on platio desetinu. Jel piše tako? E vidite, to vam je načelo jedan za jedan. Onda, slično tome, cijeli ljudski rod se onda računao u Adamu, da je sagriješio. Kad je Adam sagriješio, onda je i cijeli ljudski rod. Da li taj princip razumite? Znači, kad je Abraham platio, dao desetak Melkizedeku i Levi je dao, jer je bio njegovim bokovima. Tako i Adam kad je sagriješio, cijeli ljudski rod je sagriješio. To je smisao. Ovoga, znači, cijeli, jer mi smo svi bili, gledajte, mi smo svi bili u njegovim bokovima, u Adamovim bokovima, jel? U Edenskom vrtu, kada je on sagriješio. Ali, s obzirom da je otkupna cijena bila plaćena za Adama, cijeli svijet, isto tako, zajedno sa Adamom, je sada oslobođen od smrtne osude koja je došla na Adama. I prešla preko njega, jel, nasljeđivanjem na cijelu ljudsku rasu. I to je, vidite, to je Boži veliki božanski plan za cijelo čovječanstvo. Evo, kao što ćemo to sada i čitati u Rimljanima 8. poglavlje. Znači, Rimljanima 8, 20 i 21. Evo, ovdje to lijepo piše.
Znači, posljednica Rimljanima 8, može sestra Eva. Znači, 8. poglavlje Rimljanima, reci 20 i 21. Je stvorenje je bilo podvrgnuto iz praznosti, ne svojevoljno, nego zbog onoga koji ga je podvrgnuo u nadi, jer će i samo stvorenje biti oslobođeno od ropstva, raspadljivosti i ući u slavu, slavnu slobodu djece Božje. Super, hvala ti. Što sad taj tekst znači? Može malo čudan i ovoga način kako je to Pavle tu pod nadahnućem napisao, naizgled je malo možda neobično. Jel? Možda da najprije pogledamo redak 20. Još jednom. Hajde ponovno pročitajmo redak 20. i pokušajmo ga razumjeti. Redak 20. Može Jadranko. Svijet koji je stvorio Bog potpao je pod ispraznost, ali ne svojevoljno, već voljom onoga koji ga je podvrgnuo. Ali Bog je ostavio nadu. Mm-hmm. Dobro. Evo, hvala ti. Sad tu vidite ovako riječ stvorenje. Evo ovaj suvremeni hrvatski prijevod malo pojašnjava to. Znači, riječ stvorenje se odnosi, Jadranko, onda na što? Prema tom suvremenom prijevodu koji je stvarno točan i razumljiv. Može slobodno. Pa stvorenje znači nadama na čovječji niz. Tako je, znači svijet čovječanstva se misli. Tako je. Znači svijet čovječanstva se misli pod time. Jel? I tu piše da je znači, stvorenje, odnosno svijet čovječanstva, da je bio podvrgnut ispraznosti. Ili, drugim riječima, primio je, to je svijet je primio jel, taj nasljeđeni grijeh i smrt, to stanje, to je ta ispraznost. Jel? Grijeh i smrt. Jel? To je to, u tom smislu je podvrgnut, znači, ispraznosti. Jel? I, ali pa se što kaže tu, ne svojevoljno, ne svojevoljno. To znači da ovoga, gledajte, nitko nas nije pitao, niti jednog čovjeka, niti mu je bio dat izbor. Da nam se konzultira, ili ti pristaješ na to ili ne. Jesi ti slažeš sa tim ili ne. Jel? Znači, ne. Zato tu kaže da to ovoga nije bilo svojevoljno, nego kaže zbog onoga. Evo opet ovaj prijevod, suvremeni hrvatski prijevod, dan opet pomaže da razumijemo bolje. Jer šta kaže, kad tu ovdje verzija Krilja Jakova kaže zbog onoga kojega je podvrgnuo u nadi, u biti, na koga se tu ukazuje? Šta kaže ovaj suvremeni prijevod, Jadranko? Na Sotona se ukazuje. A da li? A pogledaj još i jednom šta kaže Rimljani. Kaže ovdje. Već voljom onoga koji ga je podvrgnuo. Je, ali u Rimljanima 8. Da. Ko je taj koji ga je podvrgnuo? Aha. I onda mu je dao i nadu. Bog je dao nadu. Ja sam razumio da je ljudski rod pao zbog utjecaja zlog Sotone. Dobro. Svakako prvi čovjek je onda preko čovjeka je cijeli ljudski rod, jel? Vidiš, ali kad čita kaže svijet koji je stvorio Bog, potpao je pod ispraznost. Sad smo čuli šta to znači, jel? Ropstvo grijehu. Ali ne svojevoljno. Ali ne tako, niko nas nije pitao, to je znači naslijeđeno. Već kaže voljom onoga koji ga je podvrgnuo, to je Bog. Aha. Znači to se odnosi na Boga. Da. Ali kaže Bog je ostavio nadu. Nadu. Da. Znači postoji plan. Vidite. Za spasenje, da. Tako je, točno. Znači, jel? E. Onda iš podvrgnuo ga je, to se onda znači odnosi na to vrijeme kada svi umiru u Adamu. Znači, u nadi kaže, jel? Kako smo tu čitali, jel? To je Bog je ostavio nadu, jel?
ostavio je nadu. Jel? Znači, to ukazuje na taj period kada će svi u Adamu umreti, znači postojaće nada. Jel? E sad, neko može pitati ovako, je li bilo pravo ili ispravno za Boga da to učini? Da podvrgne stvorenje tome. Jel? Vidite, recimo u stvarnosti to se događa redovito. Kada roditelji čak i prije rođenja njihove djece naprave planove za školu u koju će oni ići, karijeru koju će imati u životu i znači obučavanje bez da su uopće pitali dijete za to ili mu dali mogućnost izbora. To ste čuli sigurno za to. Da roditelji unaprijed isplaniraju sve, jel? I za školu koju će ići i karijeru koju će, jel, to obično se zna događa. To se događa, jel? Ovoga. I gledajte, to je sve učinjeno u dobrim namjerama od strane roditelja. Nemaju oni lošu namjeru s tim. Oni žele dobro svoje djeci. Jel? Žele im sve najbolje, da kažemo. Jel? Onda iz tog razloga sve isplaniraju unaprijed, jel? Dakle, jer im žele dobro. E, vidite, tako isto vidite, isto i Bog koji je otac svega stvorenja. Ovoga, on isto tako, vidite, imao predivan plan za svoju djecu. Zato smo ovdje čitali, vidite, niko nas ništa nije pitao, jel, svojevoljno, jel, ali Bog je imao plan napred za svoju djecu, jel, i tako dalje. Ovoga, da vidimo onda taj prekrasan plan je u 21. retku opisan, znači Rimljanima 8.21, to je taj predivan plan kojeg je naš nebeski otac kao naš roditelj kojemu svaka obitelj na nebu i na zemlji duguje svoje ime, što je on to isplanirao za svoje stvorenje, za svoju zemaljsku djecu, sestra Eva. Rimljanima 8.21. A ovdje lijepo piše da će sve što je stvorio primiti oslobođenje. Jer što je stvorio, došlo je u grb. Da nam pročitaš taj redak. Da će sve što je stvorio primiti oslobođenje od ropstva propadanja. Ostavio je nadu da će sve što je stvorio imati slavnu slobodu Božje dece. Tako, to je to. Da. Eto, vidite, onda, znači, izbavljenje je kroz otkupnu žrtvu na križu. Ja. E sad, što ta slavna sloboda djece Božije znači? Ja? Slavna sloboda djece Božije. To je spasenje koje će Bog donijeti za cijelu ljudsku rasu od ovog stanja grijeha i smrti. To je znači spasenje. To je spasenje. Često se govori o tom spasenju, jel? I tada smo ljudi imaju kriva gledišta, kriva razmišljanja, ali spasenje je zapravo, vidite ovdje, oslobođenje od tog robovanja raspadljivosti, znači grijehu i smrti, izbavljenje iz tog stanja. To je spasenje. Izbavljenje iz ovog stanja, umiranja i grijeha. Znači, od toga nas oslobađa, odnosno ljudski rod, jel? To je spasenje. I to je onda slavna sloboda djece Božije. Bez smrti, bez grijeha, jel? E sad, kako će to biti učinjeno? Mi vidimo odgovor u 1. Timoteju, 2. poglavlje, 3. i 4. redak. Ajde da vidimo. Znači, 1. Timoteju. Kako će on to učiniti? Znači, 1. Timoteju, 2. poglavlje, 3. i 4. redak. Evo, možem Jadranko pročitati. To je dobro i ugodno Bogu, našemu spasitelju. Bog želi da svi ljudi budu spašeni i da poznaju istinu. E, super. E, vidite, to je Božja volja za svijet. E sad, šta to znači?
Obično ovdje kad piše koji hoće da se svi ljudi spase, kada obično u svijetu, jel, čujete tu riječ spasenje, spašeni, hoće da se spase, obično to ljudi misle u takozvanom kršćanstvu da to znači kao biti uzet na nebo. Ali ako bi to značilo ovdje, ako bi to značenje primijenili ovdje na ovaj tekst, jel, to bi bilo stvarno smiješno, ovoga, ako bi Bog trebao uzeti sve ljude u svoju prisutnost na nebo, jel? A u njihovom sadašnjem moralnom stanju i da ih kao takve uzme na nebo, jel? To bi bilo smiješno. Jel? Tako da mora biti nekako drugo značenje te riječi, on hoće da se oni spase. Nekako to uče u kršćanstvu, jel, da će svi doći na nebo. Jel? Naime, ovdje iz ovoga teksta, obično, isto vidite, možda je to isto, nažalost, i naši prijatelji među jehovinim svjedocima, ja se sjećam, to je često bilo ovoga slučaj, da su znali, gledajte ovdje ovaj četvrti redak, da zamijene redoslijed kako, je reč, kako glasi rečenica. Ali nisu oni jedini to koji to rade i druge crkve. Drugim riječima, znači, općenito je razumijevanje o spasenju, znači je da prvo pojedinac mora doći do spoznaje istine i onda biti spašen. To vam je općenito razumijevanje. To uče i Jehovini svjedoci isto. To isto oni uče, to je, znam to. Zato i idu u službu, jel, da pomažu ljudima kao da dođu do točne spoznaje istine, da bi se mogli spasiti. Ali to tako ne piše tu. Otkud bilo kome je zapravo pravo da mijenja redoslijed stvari kako je navedeno u rečenici? Nemamo pravo mijenjati redoslijed. Božja volja je, šta je prvo, ajde ovako, pogledajte sami taj tekst, pogledajte. Šta je kao prvo Božja volja? Kao prvo, pod broj jedan, šta je Božja volja? Šta piše tu? Sestra Eva. Pa ovdje lijepo piše, Bog želi da svi ljudi budu spašeni. Okay. To je prvo. Svi ljudi. Bravo. Po broj jedan. Sad tu malo stanemo. To je prvo. E. Znači, sad šta to znači? To onda ukazuje na nekakvo konkretno stanje u kojem se sada svi ljudi nalaze. U kojem su svi ljudi sada. A to je, rekli smo, stanje kakvo? Svi smo rođeni u kakvom stanju? Jadranko. U grijehu. Tako je. I zbog grijeha smo automatski pod osudom na... Na smrt. Tako je. Bravo. Upravo to. Znači, svi smo u tom stanju. E sada, kroz otkupninu, jel, će, znači, svi ljudi biti vraćeni u život. Kao što čitamo u Djelima apostolskim 24.15. Sada otvorimo Djela apostolska 24.15. Znači, Djela apostolska 24.15, može se strajeva. Ova je 4.15, je li tako? Mm-hmm. Moment. Isto tako s ovim ljudima dijelim istu nadu da će Bog podići iz mrtvih i pravedne i nepravedne. Bravo. Jako dobar prijevod. Podići će ih iz mrtvih, jel? Ili bit će uskrsnuće. Jel? Svih, jel? To je ta velika istina. O uskrsnuću svih mrtvih. Jel? E, sad, šta se misli sa uskrsnućem? Šta se potim podrazumijeva? Jel? To je inače ovoga učenje ili doktrina
koju se naučava u Bibliji, a koja inače, vjerujte da je stvarno potpuno nepoznata svim drugim religijama. Vjerujte, čak i naši prijatelji jehovinci da ostane ne razumijele ovoga. Dok recimo, pazite ovako, dok druge religije, recimo, oni govore kao o daljnoj prilici za život, odnosno života nakon smrti, jel? Kroz, recimo, ponovno rođenje, recimo, reinkarnaciju, recimo, istočnjačke religije vjeruju u to, jel? Kao daljnja prilika za život kroz reinkarnaciju, pa onda ako se kao poboljšavaš, popravljaš se, na kraju ćeš dostići tu nirvanu, takozvanu, kad više, znači, se više se nećeš ponovno rađati, jel? Onda kao sjedinjenje sa božanstvom i tako dalje. To su, recimo, neka njihva učenja. Onda i recimo u, ne znam, hinduizmu, budizmu i tako dalje, onda imate, ili imate, ima isto, recimo, muslimani i kršćani, jel, vjeruju u duhovni život, u raju, jel, ovoga. Dok, dakle, učenje o uskrsnuću u Bibliji je veoma drugačije od svega toga. Po Bibliji nema ni reinkarnacije, niti života nakon smrti. Biblija govori o uskrsnuću. Ovoga, znači ona govori o tome kako Bog pokazuje svoju ogromnu božansku moć, da je, znači, u stanju da zemlja se vrati natrag u biti, u život, jel, ono što je umrlo, što je prestalo postojati, kolika je to moć, zamislite se recimo tome, da on može vratiti u život ono što je prestalo postojati. Prije možda, šta znam, par tisuća godina, on će to vratiti u život, ne? Ovoga. I isto će biti stvorenje kako je bilo u trenutku smrti. Sa istim iskustvom, istim sjećanjima, bit će svjesno sebe, svoje prošlosti, jel, svega toga. Jel? Da, to je stvarno, mislim, to je nevjerojatno čudo. Jel? To je mnogima, čak je mnogima je teško, ja znam, recimo mom ocu, to je jako teško, on to teško razumije. Znam sam puno puta s njim o tome razgovarati, on ne može to nijako shvatiti. Jel? Recimo, stari, naprimjer, ostarili ljudi, oni će sigurno biti i uskrsnuti u ostarilom stanju u kojem su umrli. Mladi ljudi će biti uskrsnuti u istom stanju u kojem su umrli. Čak i dojenčad i bebe će biti uskrsnute u točno istom stanju u kojem su bile kad su umrli. Znači, dojenčad, bebe će uskrsnuti kao bebe. Ne? E sad, mi koji smo često tu riječ uskrsnuće, jel, na taj način, kao ono nekako, jel, ali sad gledajte ovako, ićemo samo dublje ovoga, ne znam sad li smo to prije se toga dotaknuli ili ne, ovoga, riječ uskrsnuće je, to se možete zapisati, od grčke riječi anastazis i znači ponovno podizanje. Znači anastazis znači ponovno podizanje. Stoga vidite, uskrsnuće u svom stvarnom smislu se ne odnosi samo na to tu veliku čudesnu obnovu životnih uvjeta ili buđenja iz mrtvih, nego na daljnju, znači obnovu, na daljnje podizanje prema savršenom stanju. Ponovno podizanje prema savršenom stanju. Ta riječ anastazis znači to. Tako da mi možda često malo i krivo koristimo taj izraz, recimo kažemo Isus je uskrsnuo Lazara. Ne, nije. On je samo Lazara probudio iz mrtvih. Lazar kasnije umro opet. Pa Lazar nije bio uskrsnut. Da je bio uskrsnut, on bi sad živio. Jer riječ uskrsnuće znači ponovno podizanje. U pravom smislu riječ to je znači podizanje na taj stupanj s kojeg je čovjek otpao, na nivo N, na onoj našoj karti. Jel? Sa nivova R, čovjek je pao na nivo R. To je znači taj široki put koji vodi u propast. Jel? Znači ponovno podizanje na nivo N, na nivo savršenstva. To je uskrsnuće. Ta grčka riječ to znači. Dakle, još jednom, znači, riječ uskrsnuće u svom stvarnom smislu se znači odnosi ne
samo na to čudesno, nevjerovatno buđenje iz mrtvih, jel? Nego na tu dalje, znači postupno podizanje, vraćanje u te savršene uvjete. Prvobitne, jel? Čujemo često taj izraz kao pali Adam. Pali Adam. Jel? On je pao. Znači izgubio Božju naklonost, ali izgubio pravo na život, jel? I on je pao. I sad, dakle, mora opet njegovo potomstvo mora ustati. I on mora isto ustati da se vrati natrag. Jel? To je značenje te riječi. Jel? Isus je isto učio to da će svi biti podignuti iz mrtvih, znači vraćeni u život, probuđeni iz smrti. Imate u Ivanu 5.28, evo ako otvorite Ivan 5.28, evo tu možemo čitati. Ivan 5.28. A može Jadranko? Neka vas ovo ne začudi, jer dolazi vrijeme kada će svi mrtvi čuti glas Sina čovječeg, te izaći iz svojih grobova. Eto, vidite. Da, kako to lijepo, ovaj vaš suvremeni prijevod. Da. Svi mrtvi, zamislite. Svi mrtvi će čuti glas Sina čovječega, inače će kaže iz svojih grobova, da, nevjerovatno, da. To je stvarno nevjerojatna stvar, jel, i čudesna. Znači, to nam govori o tom velikom danu, jel, buđenja mrtvih, jel. Znači, baš kao što danas je vrijeme kada svi u Adamu umiru, tako će se, znači, doći i vrijeme kada će svi u Kristu, kada će u Kristu, znači, svi biti oživljeni. U Kristu će svi biti oživljeni. I gledajte, to nije doktrina koja je naučivana samo u Novom Zavjetu. Mi ju također možemo naći u Starom Zavjetu. Ajde, otvorimo Izaija 26.19. Ako otvorite, znači Izaija 26.19, to je Stari Zavjet. Jel? Evo, tu jasno piše, može Eva. Ali tvoji mrtvi će oživjeti, tijela će im uskrsnuti, probuditi te se i provičite od radosti vi koji živite u prašini kao što rosa ujutru osvežava zemlju, tako će zemlja roditi ljude koji su dugo bili mrtvi. Tako je. Tako jasno. Mrtvi će se, kažete, iz praha probuditi. Iz praha će se probuditi. I to nije jedino mjesto. Vidite, imate isto dalje u Danielu 12.2. Slično piše, ako pogledamo Daniel, 12. poglavlje, drugi redak. Daniel 12.2. Isto čitamo nešto slično. Jadranko? Samo da ne čujemo. Probudit će se mnogi koji su do tada spavali pod zemljom. Neki od njih ustaće u vječni život, dok će se drugi suočiti s vječnim sramotom i prezirom. Svi koji spavaju u prahu zemaljskom, će se probuditi. Ako nije u prahu zemaljskom, jel, svi su. Tako, vidite, svi će uskrsnuti, jel, to je tako jasno. Jel? Vidite, zašto smo sad sve to, vidite, spominjali? Sad se opet vraćamo na onaj tekst iz 1. Timoteju 2.4. Onda, ajde sad opet otvorite taj tekst, 1. Timoteju 2.4. I još jednom ponovimo, onda, koja je prva stvar koju Bog hoće, koju Bog želi? 1. Timoteju 2.4. Prva stvar. Jadranko.
Da budu spašeni. Bravo. A od čega da budu spašeni? Od smrti. Bravo, tako je. Kako? Kroz, na koji način će ih spasti od toga? Da spoznaju istinu. Ne, ali prije toga, kako će ih spasti od smrti? Aha, pa probudit će ih. Tako, sad smo čitali, bravo, da. Tako je. E sada, što će biti idući korak u volji Božjoj? Drugi korak, nakon što njih spase iz smrti, kroz uskrsnuće, koji je sljedeći korak, koji je tu spomenut u tom retku, Jadranko? I sad dolazi da spoznaju istinu. Bravo, tako. To je drugi korak u tom procesu spasenja od Boga. Jel? Znači, cijelo čovječanstvo je umrlo u grijehu, znači biti će probuđeni, jel, oživljeni u tom istom stanju, rekli smo u kojem su umrli, znači moraju biti izbavljeni iz grijeha. Jel? Ovoga. Izbavljeni iz grijeha. Jel? I dakle onda, e sad, kako će tu piše, dakle tu piše da će oni doći do spoznanja istine. Sad, što će ta, zašto je sad to važno? Ovoga. Jer gledajte, oni, istina je da će oni biti probuđeni, ali smo rekli, izbavljeni zapravo, ali smo rekli da oni u istom stanju, znate, uskrsavaju. Ostarili će uskrsnuti kao ostarili, bebe kao bebe, mladi ljudi kao mladi ljudi, jel? Naravno, oni koji su možda šta znam bili umrli od neke možda bolesti, ne znam, ako nekom može odsječna ruka, on će uskrsnuti sa, imat će ruku, no, bit će, znači, relativno zdrava tijela, jel? To je razumno za očekivati, jel? Ali sad je stvar u tome što će oni i dalje imati, jer rekli smo šta znači riječ uskrsnuće, podizanje. Znači, oni će, kada ožive, kada znači budu probuđeni u život, jel, svi ti ljudi, koliko god, svi će znači, uskrsnuti, jel, milijarde, treba će ih izbaviti od posljedica grijeha, nesavršenstva. Jer će oni biti u tom stanju i dalje, znate. E sad, kako će to, na koji način? Sad je taj korak to jako važan, to spoznanje istine. Zašto je tu važno spoznanje istine? I u kojoj vezi je spoznanje istine sa izbavljenjem od grijeha? Ajde da vidimo odgovor. Čitamo u Ivanu 17.17. Ivan 17.17. U kojoj vezi je, znači, točno spoznanje istine sa izbavljenjem od grijeha? Evo odgovora, što Isus sam rekao. Ivan 17.17. Sestra Eva. Ivan 17.17. Istinom ih pripremi da ti služe, tvoja je učenja istina. Tvoje je učenje istina. Aha. Eto, vidite. Onda znači to posvećenje ili očišćenje od grešnog stanja i karaktera je učinjeno kroz što? Znači to posvećenje ili očišćenje, sestra Eva, iz grešnog stanja i karaktera je učinjeno kroz što? Istinom ih pripremi, treba pripremiti sa istinom, sa pravom Božjom istinom, šta je plan Božje istine. Jer ti ljudi će toliko biti u palom stanju da će sa njima neko morati raditi to sa puno strpljivosti i sa puno objašnjenja, ko što na primjer radi brat Miroslav nama objašnjava. Tako ćemo i mi na njima morati objašnjavati ko će jel to dostići da će moći raditi. Upravo to, upravo to. Vidiš. I to je onda ovoga, znači spoznaja Božje riječi, jel, i istina prouzročuje očišćenje od puteva grijeha. Jel. Naravno, ako budu bili poslušni riječi istine, ako budu bili poslušni, onda će se čistiti polagano, jel? I podizat će se. To je taj proces uskrsnuća, jel?
podizanje, ponovno podizanje. Jel? Znači, ovoga, kroz poslušnost. Jel? Imate, recimo, primjere loših karaktera ljudi. Recimo, te ljude koji vole psovati. Te ljude, kažu, ono, psuju ko kočijaši. Ovoga, strašno, recimo, boli, mislim, ono, svaka druga, treća riječ moj psovanje. Svaka druga, treća riječ psuje, to je katastrofa. Ja znam, to je nažalost i svoje obitelji. Ne? Ono, ili imate, recimo, sebičnost. Katastrofa. Koliko ima sebičnih ljudi u svijetu. Strašno. I šta je čovjek sve u stanju napraviti zbog se. On je u stanju vlastitog prevariti svoje obitelji, recimo. Ili ne znam, recimo, laganje. Laganje, ko pit vodu. Neki lažu ko pit vodu. E. Slažete, ono, gledate u oči i lažete. Ovoga. Pa varanje, jel, varanje. Mogu mi, mislim, još navoditi ko zna šta sve ne, jel. Vidite, ali i sad sve to će biti vraćeno u život. Svi ti ljudi ovoga. I vidite, onda logično, sad kad čovjek o tome razmišlja, pa čekaj malo, pa onda ovoga, ta spoznaja o istini, pa ona će morati prekriti onda svu zemlju drugačije, kako će to? Pa da, tako je. Ovoga, mi čitamo da će to biti tako. To piše u Habakuku 2.14. Hajde otvorimo Habakuk 2.14. Piše da će biti tako. Da. Baš zato što će eto svi toliko biti vraćeni u život. Svakakvi, jel? I evo Jadranko nam to čita. Znači, Habakuk 2.14. Ali zemlja će se ispuniti spoznajom Božje slave, kao što voda ispunjava more. Eto, vidite. Zamislite se to. Cijeli svijet bit će ispunjen sa spoznajom Božje riječi Biblije. Cijeli svijet. Neće biti niti jednoga, znači, kutka zemlje na kojem neće biti spoznaje o istini, jel? I isto je to evo potvrđeno ako otvorite recimo Izaija 11.9. Znači Izaija 11.9, tu piše isto. Znači Izaija 11.9. Vidite kako cijela Biblija ovoga objašnjava samu sebe i kako je to sve ovoga, jel, povezano. Kako je žalostno da nekih su to, nažalost, pobrkali ovoga i izokrenuli, nažalost, Božu riječ. I Izaija 11.9. može nam se sve jedna čitati. Nigdje na mome svetom brdu više neće biti ni zla, ni zatiranja. Zemlja će se ispuniti spoznajom Boga kao što vode prekrivaju more. Što je prekrasno opisano, je li baš lijep taj prijevod suvremeni. E sad, kako će to biti, može netko pitati. Jel? Pa interesantno je zapravo da sredstva za to su sad pred našim očima. Mi sada vidimo sredstva kroz pomoću kojih će se to ostvariti. E sad, na što ja, da li vi, ne znam da li vi vidite, ja vidim. Evo na što mislim konkretno. Danas, to znate i sami, informacija i spoznaja je prenašana takvom brzinom u svaki dom kroz radio, televiziju, internet, LCD, šta već imate, DVD, CD i tako dalje. Onda knjige su zamijenjene sa audio i vizualnim prezentacijama, jel? Recimo, ta tehnologija je možda nekih 70 do 80 godina, da kažemo, ovoga, stara, ili počelo negdje u tom periodu, 50-80 godina se počelo na tome raditi, jel? Pokazujući, znači, koliko smo mi sada blizu tom blagoslovljenom vremenu, jel? I vidite, uistinu, razumijevanje, znači, kako će ovaj redak biti ispunjen, jel? Je u takvom jednom velikom, znači, i svijetu koji je pun različitosti, jel? Postaje jasnije iz dana u dan pred našim očima. Ja, vidite, ta tehnologija, vidite, toliko napreduje, vidite, imamo sad taj zoom. Ja, vidite, recimo, sad cijeli svijet je spojen preko tog zooma. Naprimjer, evo način na koji će spoznaja Bogu ispuniti svu zemlju, jel?
I bit će sigurno održavane konferencije, vjerovatno gdje će se ljude na ovaj način poučavati ili kroz te video projektore ili ko zna na koji način. Ali gledaj ovako, ima jedna dobra usporedba, s njom ćemo završiti ovoga, bit će nam stvari još jasnije onda sa time. Ovako, zamisli si da recimo se ujutro probudite, iziđete iz svoje kuće i ono iziđeš iz kuće i šta ono se događa? Vidiš okolo postavljene kamere, vidite svjetla, generatore one, vidite stolice, one mikrofone, žliseće, koje kakve, jel? Ali nigdje nikoga. Samo to vidite. I sad što bi neko pomislio? Pa mora da će biti nekakvo snimanje filma ubrzo. Jel tako? Bi pomislili to? Kad bi vidjeli ono sve što se obično koristi kad se snimaju filmovi, jel? E, ali ne bi vidjeli ljudi, ali bi pomislili, pa mora da će uskoro početi snimanje filma ovdje na Krku. vidite, tako isto sličan dan, mi danas, vidite, vidimo tu zapanjujuću tehnologiju, jel? Koja širi informacije i spoznaju naširoko i nadaleko, u najkraćem vremenu, evo ga, dostupno je na jednom običnom, samo stisneš, već imaš informaciju o svemu. Što te god zanima. I svi to imaju, čak i imaju u Africi, u Indiji, svi imaju te uređaje. Sve rašireno. I preko ovoga svi se može ići na Zoom i šta ja znam, i tako dalje. Jel? Znači, vidite, to nam pokazuje da je vrijeme blizu za ispunjenje tog proročanstva, da će spoznaja Bog. Znači, Bog priprema sve, jel? Unaprijed, to je dan priprave, to se sve spominje u Bibliji, dan priprave, jel? Kada dođu svi ti mrtvi, jel? Da bi onda oni mogli doći do spoznaje istine. Jel? I da bi kroz tu istinu mogli biti posvećeni, odnosno očišćeni, i da bi mogli postići savršenstvo. Evo, to ćemo onda stati, pa ćemo nastaviti dalje, naravno, idući tjedan sa tom vrlo, vrlo zanimljivom temom. Jel? Vidite kako se može te stvari razumjeti, jel? Šta Bog prvo hoće, pa onda drugi korak i tako dalje. Jel? Sestra Eva. Pa ja bi sam toliko rekla, to se ne snima već, jel tako? Snima se, da. Još nismo gotovi, da. Da. Dobro, imat ćemo onda pjesmu, pa ćemo sve se jednakvično imati na zaključnu molitvu, rekli smo, jel? Ovako, pjesma je, znači, 282, da. Samo da nariktamo ovdje. Znači, 282. O mom spasu pjevat želim je naslov pjesme. Evo, stvarno je prikladna na, mislim, pjesma s obzirom na ono što smo proučavali. Jel? Znači, pjesma o mom spasu pjevati želim. Marko, sačekam. Spasi me, on kroz ljubav bez
bezgraničnu otkupi, isplati za me. Pjevati ću o mom spasu, kad ljubom me otkupi, sam dug moj na križu plati, grijeha me slobodi. Slaviti ću moga spasa, pričati ću o njemu. On od grijeha, smrti, pakla daje meni pobjedu. Pjevati ću o mom spasu, križu plati, grijeha me oslobodi. Pjevati ću o mom spasu, za tu ljubav nebesku. On od smrti spasi dušu, Božje dijete biti ću. Pjevati ću o mom spasu, kad ljubom me otkupi, sam dug moj na križu plati, grijeha me oslobodi. Evo, nakon ove stvarno lijepe pjesme, se možemo zahvaliti Bogu, pa evo sestra Iva će nas onda voditi pred prijestolje milosti. Drage Oče, presretni smo ti za današnji dan, za ovaj sto milosti što si nam podario, da možemo da se hranimo sa njega u ovim teškim trenucima, da nas upućuješ u takve stvari koje ne bi nikad saznali da nema tebe i tvog rođenog sina koji si dao za žrtvu i kako si dao. To je nama previsoka cena što ne možemo da shvatimo, ali povremeno sa ovim poučavanjem koje nam pružaš i omogućuješ sa svojim svetim duhom i sa tvojim pozivom, moći ćemo shvatiti sav naš trud. Zahvalni smo na tome i puno smo zahvalni što to možemo da upoznamo i da možemo tako skupa to proučavati. Dragi Oče, budi uz nas, vodi nas i dalje tvojim divnim rečima koje su uputio za nas. Blagoslovi nas i svu ostalu braću širom sveta. Iako su ove reči molitve za uslišit, usliši ih preko našega dragoga kralja, našega ženika Isusa Hrista. Amen. Amen.